Dragi ljudi, dobrodošli u Riječ kao najmoćniji ljudski alat. S nama su danas Srđan Šimac, koji je prije svega čovjek. Sudac je i predsjednik Hrvatske udruge za medijaciju, poznatije kao HUM. Nadraža mu je uloga medijatora, mirotvorca i edukatora. Jedno i drugo s međunarodnim ugledom. Iskusan je u rješavanju konflikata te ranom upravljanju njima, kao i u vođenju, upravljanju i organizacijskim vještinama. Specijalizirao se za edukacije vezane za medijaciju, umjetnost biti čovjek, pregovaranje, komunikacijske vještine i upravljanje unutarnjim i vanjskim konfliktima, kao i za edukacije za menadžere i lidere. Pomogao je stotinama osoba, tvrtki i organizacija riješiti njihove unutarnje i izvanjske konflikte te i sudske sporove. Srđan obožava ljude, životinje, divlju prirodu, sport, rock muziku i motore. Dobrodošao, Srđane. Pozdrav Maja, pozdrav svima, hvala na ovim uvodnim riječima lijepim. S nama je naravno i Maja Mlađenović. Ona je forenzički specijalist za razvoj i upravljanje ljudskim potencijalima. Maja je stvorila i integrirala potpuno novi razvojni proces za razvoj i upravljanje ljudskim potencijalima, a čiji je temelj u pedagogiji, psihologiji i forenzici radnih procesa. Svojim inovativnim pristupom već 20 godina radi samostalno s domaćim i svjetskim kompanijama. Postavila je poslovnih temelja mnogih kompanija, njenih timova i uprava. U svom radu koristi integrirani znanstveni pristup razvojnog procesa pedagogije rada, psihologije pokreta i forenzike. Pozdrav svima, još bolje vas našla. S nama je danas i Krešimir Sočković. Krešimir je principal konzultant. Nakon 20 godina rada u novinarstvu, na radiju, televiziji i u tisku, gdje je pričao dobre poslovne priče, te 20 godina rada na osobnim treninzima za javne nastupe u politici i menadžmentu, Krešimir priprema strategije razvoja javnog i medijskog nastupa, kao i osobnog brendinga na svim platformama. Najviše voli od kompliciranih stvari raditi jednostavne i učiniti ljude pričati priče. Stručnjak je za komunikacijsko savjetovanje i vješti u traženju i pričanju na najbolji način, onaj koji će zabaviti i angažirati slušatelje priče. I što je najvažnije, ostaviti tu priču u njegovom sjećanju. Dobrodošao, Krešimire. Pozdrav svima. Evo za početak, idemo se sami osvrnuti na temu današnjeg susreta. Srđane, koliko su uopće riječi moćne? Jako su moćne, baš kao što govori naslov našeg eventa online. Rijetko o tome razmišljamo. A? Koliko riječ može biti pozitivna, a koliko može biti ubojita. A? Riječi su doslovce kao strelice koje propuštamo kroz naša usta i kad smo ih odapeli, nema nazad, nego one negdje slijeću na nečija ramena, nečije čelo, nečije lice i često povrijeđuju, ako o njima ne promišljamo. I zato moramo jako paziti. Zato moramo biti odgovorni. Ako želimo imati dobre odnose s drugima i ne misliti samo o sebi. Ja se uvijek sjetim jedne radionice koje smo imali mi suci s novinarima u kojima smo baš govorili o snazi i posljedicama riječi. Novinari često kažu da je njihova dužnost i pravo da pišu slobodno. Međutim, sloboda je uvijek ograničena slobodama svih drugih, pa tako i u riječima i u komunikaciji. I onda se sjećam te zanimljive ili duhovite usporedbe. Koja je sličnost između čovjeka i muhe? Sad ne padalo na pamet. I jedni i drugi se mogu ubiti novinama. Isto važi i za usmenu riječ, i za društvene medije, mreže. Tako da moramo jako paziti oko toga i vjerujem da ćemo kasnije govoriti više o tome koja su to zlatna pravila u komunikaciji s drugim ljudima. Srđane, pozorno sam slušala što si govorio i nagnalo me to na jedno pitanje. Da li postoji ili da li se mogu uopće izdvojiti neka zlatna pravila u komunikaciji? Da li se mogu pronaći neke zlatne riječi? Ma sigurno da mogu. Danas mnogo se uči o komunikaciji, mnogo se educira, mnogo se čita i tu komunikaciju danas zovu čak umjetnošću. Ono što ja uvijek naglašavam, komunikacija je umjetnost, ali ne smije biti umjetna. Ne smijemo naučiti neke tehnike i onda ih
umjetno primjenjivati i to se zna osjetiti. Mi to ljudi osjetimo ako neko na nas primjenjuje tehnike. Ako bi Maja odgovorio na tvoje pitanje, možda bi izdvojio 3 osnovna pravila. Puno ih je više, a čini mi se nekako ova 3 su važna. Još je Zig Ziglar rekao, ako izaberemo biti ugodni i pozitivni s drugim ljudima, u većini slučajeva biramo i način kako će se odnositi prema nama. Jel? I kako ćemo postići da se oni odnose prema nama najjednostavnije, onako kako bi mi htjeli. Prvo pravilo koje je meni jako drago je birajmo riječi. Ja? Svi znamo za Don Miguel Ruiza, jedno od njegovih sporazuma sa samim sobom, zove se neka svaka vaša riječ bude besprijekorna. Ja? Šta to znači? Ja? Prije nego što izgovorimo riječi, promislimo o njima. Birajmo ih tako da kad budu izgovorene, da slete ugodno na tuđe uši, rame, da zapravo oduševe tuđe uši. Jel? Kao što smo mi sretni kad neko nešto i na lijep način razgovara s nama. Jel? Prema tome, s pravim izborom riječi i ugodnim riječima ne možemo pogriješiti. Drugo pravilo koje se nadovezuje na to je sljedeće odmah, a to je pazimo na ton glasa. Jel? Jedno je ako biramo ugodan, miran, neutralan ton glasa, a drugo je ako povišimo glas. Jel? Svako povišenje smatramo svojevrsnim napadom na nas. Prema tome, umjesto da recimo kažemo nekome ko često kasni, ti uvijek kasniš, kažemo, ne osjećam se dobro kad ne dođeš na vrijeme. Ja? To je jedan mali primjer kako to možemo vrlo jednostavno popraviti. I zadnje, ne manje važno, nego možda najvažnije pravilo, je učinimo da se naš sugovornik dok razgovara s nama osjeća dobro. Što to znači? Naime, mi svi mislimo o tome kako smo važni i najvažniji na svijetu. Zapravo sebi jesmo, ali su i svi drugi ljudi sebi najvažniji. I ako želimo imati odnose s drugima kvalitetne, moramo učiniti sve da doista pokazujemo im kako su važni. Prema tome, svi ljudi u razgovoru s nama zaboravit će i riječi koje smo govorili i zaboravit će i ton glasa, ali neće nikad zaboraviti kako su se osjećali s nama. Ako su se osjećali loše, onda će njihovo pamćenje u odnosu prema nama biti duže. Prema tome, umjesto da završim s ovim pravilima, umjesto tona našeg glasa, uvećajmo kvalitetu naših riječi. Ja? U svakoj komunikaciji, kako ja volim reći, malo to poljepšat, unesimo cvijeće u svaku našu komunikaciju i uz birane riječi procvjetat ćemo i mi i naši sugovornici. Slažem se u potpunosti. Potpisujem. Ok. Pišem, pamtim ono. Mi često nismo odgovorni kada upotrebljavamo naše riječi, zapravo ne razmišljamo previše o tome. No, postoji li način, Srđane, kako bi mi trebali preuzeti odgovornost za sve ono što kaže? Ma da, svakako da postoji. Ja? Mi u komunikaciji i u konfliktima i u bilo čemu uvijek slabo uočavamo naš doprinos i našu odgovornost. Ja? Uvijek krivimo ili okolnosti ili druge ljudi za ono što nam se događa. A zapravo tvrdi se da čim pomislimo da je problem izvan nas, da smo u problemu. Imamo jednu sjajnu knjižicu, zove se od Al Rittera, koja se zove 100 Zero Principle. Neobičan naslov, ali koji kaže otprilike ovako. U odnosima s drugima dajte 100% i ne tražite ništa za uzvrat. Kako teško. Ja, ali mi uvijek u odnosima pokušavamo nešto ostvariti za sebe. Ja? I onda nismo svjesni koliko zapravo se to osjeća i vidi i kako zapravo stvaramo odmah barijeru kod drugih ljudi. Prema tome, autor kaže, mi smo odgovorni za 100% našeg odnosa s bilo s kim. A većinom slučajeva pristupamo, ja sam do pola, a ti si do pola. Je?
i ako ćeš ti do pola biti neodgovoran, onda ću ja biti neodgovoran. A njegova je poruka: preuzmite odgovornost za odnos s drugima u cijelosti, neovisno kako se oni ponašali. Ako se oni ponašaju neprikladno u određenoj situaciji, onda još više preuzmite odgovornost i ponašajte se onako kako bi taj odnos trebao biti. I znate, ako neko viče, ako neko podiže ton glasa, odnosno govori neprikladne riječi, a vi uzvratite jednako, gotovo je, jel? Ali ako vi ostanete mirni, slušate s pažnjom i zainteresirate se za razloge tog uzbuđenja, onda ste preuzeli odgovornost za taj odnos, a niste pustili da eskalira i da i vi izgubite kontrolu i onda nam se loše piše. Prema tome, kad god se tako ponašamo, posebno kad se ne slažemo s nekim, ne znači da moramo pokvariti kvalitetu komunikacije, onda trebamo još više pažnje uložiti u slušanje i razumijevanje te različitosti, kako bi onda, jer je to jedini put da pronađemo izlaz iz problema i da zapravo drugu osobu zainteresiramo za nas i za naše mišljenje. Jer dok ne slušamo druge, nikad nas neće slušati. Dok se ne zainteresiramo za druge, nikad neće biti zainteresirani za nas. Prema tome, ja volim reći, tretirajmo druge ljude s poštovanjem, čak kad to ponekad i ne zaslužuju. Ja? I to u najvećem broju slučaja funkcionira, jer vrlo uskoro dobijemo jednako nazad. Mudro. Mudro. Mudro je teško, da. Mudro je teško. U biti teško je, jer iziskuje u biti ono što je meni palo na pamet. Ono gdje je u biti meni najveći rad nakon, kad pričam s takvim ljudima koji su malo teži, recimo, pali su mi na pamet neki koji imaju neke svoje doktrine, pa ne može čovjek prodrt do njih, tupi svoje, ide po svome i tako dalje. I sad čovjek tu stvarno pokušava razgovarati, spusti se, sve moguće one ljudske i humane neke vještine ko čovjek pokušavaš iskomunicirati sa ljudima, ali ne ide, ne možeš probiti tu barijeru zato što jednostavno čovjek je, nažalost, tu gdje je psihički. Sad, u komunikaciji, ja mislim da je nama isto jako važno, kao ljudima koji radimo i trudimo se maksimalno. Ja sam rekla, meni možeš reći da sam glupa, samo mi reci na lijepi način, to što bi bilo napareva, pa da, Maja, ovo ti baš ne... Da, glupa, baš si slatka i glupa, jo. Možda bi baš ovako vodite razgovori, ovaj webinar. Ja ću to prihvatiti, ako nešto nije bilo pametno, ako ništa nisam napravila kako treba, u redu. Ja sam čovjek, griješim, sve normalno. Ali druga stvar koja mi je isto pala na pamet, Srđane, dok si pričao, jeste ta koliko trebamo mi, kako bi ja rekla, se očistiti nakon takve komunikacije. To je jako teško, zato što sat vremena raditi s nekim ko je kamen, to je stvarno klesanje kamena, udaranje po nečemu, po tvrdom materijalu i to izmori, znači psihički i fizički. I onaj dio nakon toga kad mi dođemo kući je uistinu nešto na što trebamo obratiti pozornost na sebe. Kako se mi nakon toga osjećamo zbog te komunikacije. To je stvarno tema za sebe. Jer iscrpljuje, to je neminovno da iscrpljuje, da. Zapravo ja sam, ne znam, sad već imam puno utakmica u nogama, pa meni je to postaje zabavno. Ja više ne primam tu, možda, vjerojatno primam negativnu energiju, međutim ona mene ne prekriva, jel? Ona meni daje neku energiju, ne znam, ja izađem iz tih sati razgovora s drugim nekako oplemenjen, šta ja znam. Ja se više ne razbijam šta ti, Majo, misliš ili Krešo. Sad si ti na redu, sad ti govoriš, imaš pravo reći sve, imaš pravo biti u pravu, imaš biti u krivu i ovo što ti kažeš teško je, zato je zahtjeva samo disciplinu. I trebamo sebi reći, evo sad ću ja slušati Krešu i Maju, a neću vrednovati ono što oni govore. Ja? A mi često znamo reći, Kreša, možda to nije baš tako. Čim sam ja rekao Kreši, to možda baš nije. Gotovo je, Kreša već stvorio barijeru. Ja? Već se ja pripremam braniti odmah, već argumente protiv i hvatam se za bilo koju slamku koju si ti rekao i onda se grčevito borim oko toga, vadim to iz konteksta,
i ojačavam tu tvoju krimen, tu tvoju krivnju. Da. Da, da. I onda zapravo se oduševe kad je neko neprekinuto vrijeme za govorenje, neovisno što govore, to je sad njihov svijet, njihov pogled. Kad nam niko ne kaže, ej, pa to nije baš tako, pa to nije logično, ne, u krivu ste 100%, onda oni to izbace iz sebe i onda su nas spremni vratiti jednako dok slušaju naše drugačije mišljenje. Premda naš mozak stalno vrednuje, ali mi to ne smijemo pokazati dok razgovaramo s drugim. Da. Ja nemam problema. Mi kažemo otišao je u krivom smjeru. Koji je pravi smjer? Zašto je naš pravi? Pitanje je kako se on osjeća s tim smjerom. Je li zadovoljan ili je nezadovoljan i zato traži pomoć? Onda već možemo razgovarati. Ali jako je važno, čini mi se, nikome ne reći krivi si pravac za se. Od čijem je? Od čijim je? Da, ja se tu slažem baš ono u smislu gdje mogu te saslušat ću te, mogu razumjeti, shvaćam stvarno, ali da li odobravam nažalost to ponašanje, pošto šteti društvu, šteti recimo sugovornicima, drugima i tako dalje, ali to su opet osobe koje traže rješenja, znači još uvijek traže rješenja kako da iskomuniciraju nešto, jer nažalost nisu imali sustav podrške od obitelji, sustav podrške od okoline ili tako dalje, da bi mogli komunicirati. Nažalost ušli su te neke zajednice i onda zbog toga ne znaju komunicirati. I sad ono što si ti bio rekao, Srđane, je super u biti, da, možemo ih saslušati, ne trebamo odobravati nužno, složiti se sa njima, ali realno ja nekako mislim ne da je moje pravo ispravno. Znači, ono što ja mislim da je ispravno, ono što neko drugi zna se što je dobro, što nije. Zna se neka moralna vertikala, zna se nešto što, znači zna se što je dobro, što nije. Ako stavimo neki apsolutizam na to da sad, znači ono, tebi je tvoje dobro, meni je moje dobro, ovo mi je ovo dobro, to je poštovanje. To smatram poštovanjem, znači tu se možemo poštivati, ali ja vjerujem da stvarno postoji nepisano ili pisano pravilo, da li će to neko gledati kroz zakone, da li će to neko gledati kroz vjeru, da li će to neko gledati kroz iskustvo u životu, da jednostavno znamo recimo da nije dobro krasti, da nije dobro lagati, da nije dobro, znači da znamo da to nije dobro. I da ne možemo mi sad reći, pa kad pričamo s nekim, sugovornik kaže ja sam sad lagao, ne mogu prestati lagati, lažem i dalje svojoj obitelji, lažem svima, kako da iskomuniciram s njima. To su sad dala sam primjer krajnost. Ali u komunikaciji vjerujem da nam je, mislim, barem nekako je izazovnije kada imamo ispred sebe čovjeka nameće da je dobro nešto što stvarno nije sociološko dobro, znači jednostavno nije po defaultu dobro. Znači ja ne mogu reći, opet dolazimo do toga da je način kako ću toj osobi reći, kako ću s tom osobom to iskomunicirati, kojim tonalitetom, i da ću poslušati s poštovanja, ali da se ne mogu složiti da je laž dobra stvar. Znači, samo je onda opet je odgovornost na meni, Srđane, što si ti rekao. Velika odgovornost na nama kao ljudima koji komuniciramo. Kako reći nekome da evo to što laže 20 godina svoju obitelj ili nekoga nije dobra stvar. A on je uvjeren da je i da radi dobru stvar. Šta nije dobro ili loše samo po sebi. To je samo proizvod našeg uma. Kad bi se imala priliku uključiti u život lopova i kad vidiš kakvim izborima, okolnostima, prilikama je bio, kojega je dovelo prvi put, pa drugi, pa treći, i da on itekako zna da je to loše. Jel? Meni se čini da je najmoćniji način kad mi njih dovedemo da kroz priču kažu i osvijeste da je to, ne da im mi dajemo putokaz, jeli, što je, što nije. Njima treba razgovor, njima treba razumijevanje, njima treba prilika da izbace dušu van. Ja? To je taj naš ljudski povijesni pravilo gdje su u plemenima oko vatre pričali priče. Ja? I kažu da samo kad iznesemo, sjetite se kad imate nekog prijatelja, bliskog prijateljicu, dragoga, izbacite ono što vas se muči, a oni ništa ne kažu. I odmah nam je puno lakše. Čuli smo sebe, opet smo isprocesuirali, presložili i možda odredili u kojem pravcu ćemo ići dalje.
Istina je to. Ja sam to vidjela najteže je vidjeti u očima na ovom kriminalističkom modelu psihijatrije kad stoje baš, eto, nažalost, ljudi koji su imali kriminalne neke radnje i kad ih slušam, baš to, otkud je krenulo, otkud ta priča kreće. Kad im gledam čovjek one oči u kojem prvo vidiš, nažalost vidiš ovoga mržnju, tugu, bijes, hrpe ono jako teških emocija koje su izuzetno teške za živjeti s njima i onda kad počnu pričati gdje je to krenulo, to je uvijek nažalost tužna priča. Tužna priča. Da na kraju uistinu, znači ja sam se našla u situacijama, nisam mogla vjerovati, ispred mene stoji ne znam kakav kriminalac da mi dođe na kraju da ga zagrlim. Zato što mi je, To je to. jer sam vidjela otkud kreće to sve i na kraju čovjek nakon pol sata, sati rasplače se i jako To im teško. treba. Da. Oni su ljudi, a mi smo ih već osudili unaprijed. Sad je sa mnom bila jedna kaznena sutkinja koja ima taj pristup ljudski za koji se ja zalažem u sudnici. I onda ona osudi čovjeka na 3 godine zatvora, a on je kaže hvala vam najljepša i pošalje pismo i čestitku samo zato jer zna da je kriv i da mora dobiti kaznu, ali se odnosila prema njemu na ljudski način. A mi u sudovima često zgazimo ljude još dalje. Grešo, reci mi, zašto griješimo toliko u odabiru riječi u komunikaciji? To je teško pitanje zapravo, jer ima više razloga, odnosno razlozi ovise o okolnostima. Nekad smo u situaciji da zaboravimo gdje smo, pa govorimo jezikom kojeg smo govorili malo prije, ili jezikom ulice, ili jezikom s prijateljem. I onda ne pazimo da smo promijenili okolnosti, promijenili prostor i onda ne biramo riječ. Često nismo ni svjesni stvari koje možemo učiniti tim riječima. Evo, radeći kao novinar, osobito gospodarski novinar, znao sam puno puta razgovarati s kolegama i reći im, gle, moraš jako dobro provjeriti činjenice, možda više nego u bilo kojoj drugoj branši, zbog toga što neka tvoja kriva riječ može pokvariti posao nekome drugome, može ozbiljno ugroziti njegov posao, možemo promijeniti nekakvu budućnost. I sad, činjenice treba iznositi, odnosno novinarski posao se treba raditi, ali moraš biti jako siguran da su ti sve tvoje informacije točne, jer možeš uvijek dobivati nekakve informacije iz nekih izvora koji imaju nekakav drugačiji cilj. Često to možemo, kada razgovaramo s političarima ili novinari koji plati političari, mogu doživjeti tako nešto, da jednostavno postanu žrtve nekakvih testnih balona. Toga griješimo još možda više zbog toga što ne slušamo sugovornike. Griješimo zbog toga što ne posvetimo se uopće našem razgovoru, nego razmišljamo samo o nekakvim njihovim dijelovima i razmišljamo o dominaciji u tom razgovoru, u toj komunikaciji. I to je možda najčešći razlog zašto griješimo. Griješimo i zbog toga što nismo koncentrirani, griješimo možda zato što ne znamo dovoljno jezik kojim govorimo, to je isto česta stvar, pa čak i vlastiti jezik ne znamo upravljati njim. Puno je razlika. Ti u svom poslu, Majo, se baviš sa ljudima i sa njihovom komunikacijom. Kako uočavaš vrijednosti, odnosno kako uočavaš autentičnost kod nekog sugovornika? Pa kod mene se više spoje neka 3 faktora, u biti ja bih voljela reći da su to djela, ponašanje i riječi. I sad ako, to je onako laički rečeno bi mogli reći kada se ton i slika ne slažu. Čovjek ima sad svoje neke načine na koje komunicira, ima načine na koje i verbalno komunicira, neverbalno vrši komunikaciju. Znači komunikacija nisu samo riječi, ali jesu najsnažniji alat. No i mi šaljemo poruke u svijet i sa svojim govorom tijela i također znamo reći jako puno toga pokretom ili govorom tijela. Tu se sada dešava jedan sraz. Kada ton i slika nisu stvarno u potpunosti istiniti i mi prestajemo biti autentični. To je sada kao da ja pričam ne znam, o informatici ili ne znam da mogu pričati o tome, ali netko ko je stručnjak, ko će me slušati sa strane, vidit će jako brzo, znači da tu nema nikakve autentičnosti. Apsolutno to se može implementirati na raznim vrstama, u raznim poljima u komunikacije, ali najvažnije je da čovjek svoju autentičnost zadrži, znači kakva god da ona bila, da se drži riječi koje su autentične njemu. Znači taj sraz se vidi jako brzo čim čovjek iskoči, zato što nakon nekog vremena postoji jedan time frame u psihologiji koji se daje nakon 3 minute
gdje čovjek jednostavno prestaje, ali ne može. Znači, prekida jedan dio, jedna sinapsa se prekida i čovjek više ne može glumiti ono što u biti želi biti, želi način na koji se želi prikazati i onda dolazi onaj pravi dio i tu dolazi do jednog velikog sraza autentičnosti onoga što on govori i onoga u biti što on je. Na poslovima se to isto jako često vidi u različitim radnim jedinicama gdje ljudi stalno preuzimaju te neke uloge, bivaju u nekim konstantnim ulogama, pa na primjer donesu i te uloge kod kuće. Autentičnost u komunikaciji i u riječima se vidi jako brzo kod čovjeka, jer ona ide fluidno i biva i slika i ton, ono što sam rekla na početku, stvarno skladna i ugodna za gledanje. Isto tako jako brzo vidimo, znači, kada nema te autentičnosti, kada čovjek pokušava odmaknuti se od sebe da bi bio i prikazao se boljim nego što je, govori riječi koje nisu, znači, njegova esencija. I kada čovjek to radi, onda odmiče se od sebe, ulazi u jednu drugu krajnost koja nažalost prikazuje jednu neugodnu sliku koja daje još neugodniji ton. Ja bih dodao par riječi tome. Spomenula si, Majo, te odrasle uloge koje imamo. Onog trena kad prestanemo biti djeca, stavljamo na naša lica enormni broj uloga. Od obiteljskih, susjedskih, profesionalnih i tako dalje. I oni nas odljuđuju i uče nas da to tako mora biti. Ja volim jednostavno reći što znači biti autentičan. To znači biti čovjek. Skinimo masku profesionalca i stavimo je sa strane i razgovaramo kao ljudi. I toga se toliko danas plašimo. Ja? Toliko se plašimo ispustiti čovjeka, osloboditi u nama, a kad naiđemo na čovjeka, onda se oduševimo. Ja? A zapravo smo se tad ohrabrili osloboditi ga. I to je ono što nam zapravo svima treba. Istina. Oduševe se, neki se oduševe, Srđane, ali dogodi se po neki put, meni se barem dogodilo. To je isto fascinantno meni gledajući s jednog sociološkog aspekta. Znači, čovjek dođe i stvarno je ono što je. Otvoren je, veseo je, radostan je, komunikativan je, tu je za ljude, pomogne i onda automatski vidi se kod ljudi nakon par minuta ili nakon pola sata šta nije u redu s njim. Nešto ne valja. Zašto je tako dobar? Zašto je tako... Što se događa s tim čovjekom? Zato što opet krećemo, naravno, svi krećemo od sebe. Znači, krećemo od tih svojih uloga. Sad smo došli iz posla gdje smo bili jedno, sad smo došli iz obitelji gdje smo bili drugo. Znači, pokupili smo sve te uloge pa smo došli na, recimo, jedan roštilj. I sad tu smo sa ljudima, družimo se i bivate ono što jeste. Znači, čovjek, tu ste na roštilju, uživamo, guštamo, znači, družimo se sa našim prijateljima, ali najveće, to je stvarno super ovo što si ti rekao je. Ljudi koji imaju autentičnost su podjednaki, ne možemo reći, naravno čovjek mora obući odijelo za posao, jedno je na poslu, drugo je u trenirci kod kuće, treće kad je s prijateljima na roštilju, ali ima onu autentičnost u sebi, onu fascinantnu autentičnost koja je njegova esencija. I kad taj čovjek je na poslu s obitelji i bilo gdje s prijateljima, drugdje isti, to ljudi kada prate i vide, mnogo zvanih, malo odabranih u istinu, ali zna se dogoditi ova druga krajnost kada čovjek stvarno biva, znači makne te svoje sve maske, ok, odradio je posao, mora je sad tamo biti jako ozbiljan, zato što je posao recimo možda tako nalagao. Ili u obitelji su neke situacije bile sad baš neugodne, pa isto je morao imati drugu masku nekog strogog oca ili majke ili nešto tako i sad doći na roštilj gdje sve smo to pustili i sad idemo, tu nam je lijepa čašica vina, idemo lijepo malo popiti, pojesti finu ribicu ili nešto, meso, šta god. I onda odjedanput ljudi pitaju šta mu je. A u biti u tom trenutku je čovjek baš on što je. Točno to što je. S druge strane mogu imati i ono stalne maske, dakle da stalno mijenja načine komunikacije neko drugi, stalno mijenja načine komunikacije i čim obuče odijelo odmah se počinje drugačije ponašati. Kad sjedne za volan automobila opet se drugačije ponaša. Kad izađe u tramvaj, kada ode na tržnicu opet je neki drugi čovjek. Da, teško je biti autentičan. Majo, koji poslovi možda najviše iziskuju kontrolu nad onime što izgovaramo? Ja stvarno tu imam
jedne poslove koje bi izdvojila. Ja ih volim nazvati, u biti reći ću da su to real time jobovi. Neka stvarno me nitko ne shvati krivo. Biću veoma oprezna u odabiru riječi, ali stvarno ih zovem real time jobovi zato što su, tako ih ja barem doživljavam. Evo, znači da li su to sada kirurzi, novinari, suci, umjetnici, sportaši, gospođe koje rade na blagajnama, znači to su ljudi na prvim linijama fronte, ajmo reći tako. Znači ljudi koji si ne mogu dozvoliti jedan širi spektar pogrešaka, koji si mogu dozvoliti neki ljudi koji sjede u uredima i mogu dobro promisliti, napisati ono što će reći, na koji način će to reći i kako će prezentirati. Nego sport kao takav koji je sastavni dio mog života je real time prikaz gdje riječi koje si dečki, to se zove takozvani cueing unutar komunikacije sportske, gdje sportaši imaju taj skrivenu komunikaciju, a s druge strane i tijelom komuniciraju unutar cijele te utakmice, da li to bila košarka, odbojka, nogomet, tako svejedno. Ali nema tu prostora. Svaka greška je vidljiva. Apsolutno svaka greška je vidljiva. I naravno onda mi sad tu imamo komentatore sa strane koji govore mogli ste ovo, mogu se. Mogao je napraviti ovo, mogao je ovo. Mogao je kirurg ovo, mogao je ovo. Ali to su situacije koje su stvarno izuzetno teške gdje riječi imaju duplu težinu. Ja ih zovem real time jobovi sa duplom težinom riječi koje su izgovorene i imaju duplo veću odgovornost i duplo veće posljedice. Tako da naravno popis tih svih pozicija real time jobova ide u nedogled. Vatrogasci, mogla bi se sad sjetiti stvarno jako puno poslova i ljudi koji se nalaze u situacijama, ne samo poslova, nego i ljudi koji se nalaze u situacijama gdje nema mjesta apsolutno nikakve pogreške. Tako da mislim da je jako važno raditi baš ono na prethodnosti što smo rekli, educirati se i biti što više čovjek, biti što više autentičan, biti što više u onome što ti jesi kako se ne bi dogodile pogreške u onim krucijalnim riječima koje su nam potrebne u datom trenutku kada nemamo prostor i vrijeme jednostavno za grešku. Jer po neki puta će to biti zadnji put, zadnja riječ koju ćemo moći uputiti čovjeku. Neće biti više trenutka. Da li to bilo nekome ko možda nažalost ćemo vidjeti zadnji puta. Znači riječi imaju jako veliku moć i odgovornost zato što stvarno su po neki puta zadnji puta izgovorene osobi ili situaciji u kojoj jesmo. Meni se čini i da kad griješimo, da ako se onda ponašamo kao ljudi, onda su ta naše greške lakše prihvatljive. I onda lakše su zamjerljive. Ali naravno, nekad su greške znaju biti kobne. Međutim, stvorio se u društvu jedan, nije to sad od danas, jedan ogromni strah od pogreške. Svi strepimo što ćemo krivo reći, što ćemo krivo činiti, što će drugi misliti i to doslovce paralizira i društvo i nas osobno. I upravo u toj, kako bi rekli, dobrodošlosti pogreškama, ja mislim da se krije jedan od velikih odgovora pa i u komunikaciji. Se unaprijed barimo da ćemo pogriješiti, plašimo da ćemo pogriješiti, onda malo što uopće činimo. Ima još jedna stvar možda u samoj komunikaciji koja mene, uvijek se sjetim toga kada vozim auto, odnosno kada gledamo situacije u vožnji. Kada vozimo automobil i neko nam presječe put, onda često gledamo što on vozi, kakav auto vozi, onda se više ljutimo možda na određene brendove, na određene automobilske marke. A to je najčešće vezano uz izgled tih automobila. Sjetimo se samo kako izgledaju automobili sprijeda. Dakle, njihova svjetla su najčešće oči. I ti ako voziš nekakav BMW, onda imaš ovako. BMW ovako izgleda. Twingo ovako izgleda. Onda nekakav Mercedes izgleda ovako. Nekakav terenac izgleda ovako. Naravno da se bojiš i onda te živciraju. I onda kad ti on presjeće put, ti odmah sjedneš na sirenu. Sviraš mu, ljutiš se, pokažeš srednji prst, radiš 1000 drugih stvari. Što se događa kad se ista stvar dogodi na ulici, kada hodamo ulicom i neko se zabije u nas? Odmah se dogodi otprilike ovako. Sorry. Lupio sam te ramena, sorry. I nikada se ne naljutimo, jer je to nekakva prirodna reakcija. Čak i onaj koji nam presjeće put, on vjerojatno u automobilu
razmisli u tom trenutku, joj, kao malo sam pretjerao, ono. Ali nema načina da iz njegovog automobila, Da. eventualno, osim ako stisne ono sva 4 žmigavca, što se kaže, ili mahne rukom, kao ono, s obje ruke oprosti, nema načina da brzo iskomunicira to smirivanje strasti. I zbog toga dolazi do sukoba, zbog toga često izađemo iz auta na sljedećem semaforu ili se utrkujemo do sljedećeg semafora. Sve ono, nažalost, sve je u komunikaciji. Bilo bi super ali mijenjali izgled automobila, ovisno o raspoloženju ili boje. imamo samo odgovornost, ono, Srđan je rekao na početku, stvarno ono što stoji je da odgovornost je, ja mislim, ključna riječ, odgovornost u komunikaciji i autentičnost također, no ja gledam sa svog aspekta nekako jednostavno da postoje pozicije i ljudi koji imaju možda duplo teži zadatak, čisto to, imaju duplo teži zadatak, zato što nemaju prostora nikakvoga, stvarno nikakvoga, jer su tu u pitanju sekunde, a u pitanju su životi. Mi nismo stvarno nesvjesni, znači mi mislimo da je to nešto kao dodavanje, da je to čisto govorenje u šiframa, ali tako nešto. Znači to je takva izmjena, fluidna tečnost, znači fluidnost komunikacije na jednom nivou gdje se svi razumiju, znači jedna sinergija gdje je sastanak prije, gdje se komunicira, znači na koji način će se komunicirati. Jako malo ljudi uopće možda i zna i priča o tome, ali uistinu me fasciniraju način na koji vatrogasci također nužno potrebno, način na koji će razgovarati. Pazite, kad je čovjek u vatri, ja sad govorim o tim nekim ekstremima zato što radim sa tim ljudima i on kad je unutra u vatri i treba spasiti čovjeka, on možda ima samo jednu riječ koju može izgovoriti da bi spasio život ili živote. I tu stvarno nema mjesta grešci. Tako da tu je odgovornost. Ja, Majo, evo, spomenuo si suca, kako imamo i suca ovdje među nama danas. Da, i vi ste na mojoj listi divljenja. Ja sam mislio mislio sam spomenuti vojnike, znači ono kao. Da, ali suci su svojevrsni, pardon Srđane što sam te sada prekinula, suci su za mene isto svojevrsni vojnici, znači čovjek koji treba sagledati isto također, znači širi spektar, saslušati sve, sagledati, vidjeti i isto je real time situacija gdje vaše riječi, vaša odluka i ono što vi činite u datom trenutku je također nečiji život, nečija budućnost ili ne budućnost. Znači, to je tolika odgovornost u riječima koje vi izgovarate da je meni trenutno, znači, bez imalo sada nekako, kak bi rekla, uljepšavanje ili nešto, nego meni je teško na srcu uopće kad pomislim na to. Znači, koju odgovornost vi imate u svojim riječima. Znači, mene stisne doslovce kad si samo pomislim kako bi bilo meni sjest se u tvoju stolicu, Srđane, i sad moram reći nešto čovjeku i nema tu sad sutra ću možda mu reći nešto drugo ili ću ponoviti za 5 minuta kasnije, nego ne, ide drugi slučaj, gotovo je, to je završeno. Znači, uistinu moje dužno poštovanje, bez imalo sada da bi kao rekao neke naklonosti ili nešto, nego naklonost, dužno poštovanje tebi, Srđane, i svim sucima, ljudima koji rade u pravosuđu. Jako težak posao. I odgovornost. Naime, evo ja ću malo pokušati tu malo ublažiti tu situaciju. Znači, pravosuđe, suđenje, suce gledaju se kao nešto strogo, formalno, čak pomalo i teško. To je profesija pravno učinila od nas. To nije tako ozbiljno kako mi to mislimo da bi trebalo biti. Naime, o čemu govorim? Postoji cijeli jedan pokret sad za koji se ja zalažem i radim s mnogim sucima, kojim se vraćamo ljudskost u sudnice, vraćamo ljudskost na lice pravde koje do sad nema. Stavljamo stranke u centar u sudnici kao najvažnije osobe. Ne kažemo im samo dobro jutro, nego im kažemo, gospodine Periću, kako ste putovali? Kako je bilo na putu iz Varaždina do Zagreba? Znam da je teško pronaći parking oko suda. Jeste li uspjeli? Izvolite, ovo je vaše mjesto, sjednite. Pozvali smo vas zato jer ste nam vi jako važni. Imate veliki problem u životu, inače ne bi bili sad ispred mene.
I mi smo tu da čujemo vašu stranu priče kao i stranu druge i da vam pomognemo možda i bez da donesemo odluku. I tako dalje i tako bliže. Taj moment ljudski koji je potpuno kod slovo izbačen iz sudnica, ali nećemo generalizirati, stvari se mijenjaju, je tako jako pomaže da se ljudi i u tim teškim situacijama u životu za njih, kad se nalaze ispred osobe koja odlučuje o njihovoj sudbini, osjećaju godnije, bolje i s tom nekakvom odlukom izađu mirniji. Sa osjećajem da su bili na mjestu kojim je netko htio pomoć, a ne samo prikazati koliko je država moćna, jeli, sa svojim alatima. I Bogu hvala na tebi i na poticaju koji radiš sa svojim kolegama i da je to tako, jer uistinu da, jedan humani posao koji i traži od suca baš ovo što si ti sada rekao, jest, i na početku si bio spomenuo, oni su svi tu i došli su i teško im je i osjećaje i to je situacija koja je svima onako totalno neprirodna, znači i odvjetnicima i sucima i svima je neprirodna, a ko jedan real time igrokaz gdje je drama je na najžešće, sve je teško, teške su teme, znači ko da spojimo Dostojevskog i Tolstoja i sve u jedno onako skupa jednu težinu dramaturgije, gdje stvarno ove male riječi, pa koliko je to krasno kada čovjek, mislim kad bi ušao u sudnicu i da sudac kaže dobar dan, kako ste. Ja mislim da je to je da. Ali spomenut ću samo još jedan moment. Mi u sudnici, suci i odvjetnici, mi prikupimo od stranaka samo ono što je pravno relevantno nama, a ne što je njima važno. I sad zamislite situaciju u kojoj mi prikupimo sve što je pravno relevantno i sad kažemo, evo Maja je u sudnici kao stranka. Majo, sada ste nam rekli sve što je nama važno u smislu pravno relevantnosti. Sad je pravo vrijeme da nam vi, Majo, kažete sve ono što mislite da je vama važno, a mi vas nismo pitali. To je tako krasno. Yeah. A ljudi žude za tim trenutkom. Kako u sudnici, tako i u bolnici, i u kirurškoj sali, i svugdje. Je, točno to. Istina i stvarno prekrasna mogućnost u biti da čovjek dobije priliku biti čovjek, iako možda u jednoj od najtežih mu životnih situacija. Upravo tako. Znači sve je moguće, samo o nama ovisi. Krešo, reci mi, možemo li naučiti birati riječi i jesu li riječi dovoljne? Što trebamo pratiti da bi one bile autentične? Što bi trebali raditi, činiti kako bi one bile autentične? Ok, idemo prvo. Dakle, možemo li naučiti birati riječi? Možemo naučiti birati riječi. A najbolji način da izaberemo riječi je da se pripremimo. Svaki puta kad idemo na nekakav razgovor, na nekakav događaj, na nekakvo predavanje, izuzetno je važno da se dobro pripremimo. Možemo to napraviti sami, možemo i u stručnu pomoć, imamo svi mobilne telefone, imamo kamere na računalima, možemo sami sebe snimiti i isprobati sve ono što želimo. Možemo razgovarati sa svojim prijateljima koji nas dobro poznaju i koji nas mogu upozoriti na naše nekakve česte failove, jer svima nama se događa zapravo da griješimo i onda ne primjećujemo te greške, a oni koji nas dobro znaju mogu to puno lakše prepoznati, puno lakše oblikovati, puno lakše nam na fini način izreći, gle stari, tu si zglajzao, tu ti je fail, ili ti radiš stalno tu i tu grešku, tvoja komunikacija ne valja, ili ovaj dio tvoje komunikacije ne valja, ili ti, ne znam, možda ne gledaš ljude u oči, ili poza ti je ovakva i onaka. A što se tiče samih riječi, jesu li one dovoljne? Riječi nisu dovoljne. To smo spomenuli nekoliko puta i Maja, ti i Srđane. Pričali smo zapravo o istim stvarima. Dakle, cijelo naše tijelo priča. Iako neki pretjeruju pa kažu da je ono više od 90% komunikacije nije izgovorena riječ,
To može biti točno ako komuniciramo jako puno u pisanom obliku, pa onda većina komunikacije jest ona koja nije izgovorena. Ali činjenica jest isto tako da je izuzetno važno sve ono što se događa oko naše komunikacije. Što rade naše oči, kako mi koristimo svoj glas, što govori naše tijelo. I sami znamo zapravo da u nekom poslu kojim se bavimo, da zauzimamo stavove upravo prema onome, ne što čovjek nama neki govori, nego sve ono oko njega. Mi čak procjenjujemo, čekaj, jel on mene pokušava prevariti, i sad tražimo elemente na njegovom tijelu koje nam govore da on možda ne govori istinu, odnosno da njegove riječi nisu usklađene sa onim što on govori. Dakle, moj nekakav savjet svima, pa tako i sebi: vježbajte, snimajte se, pričajte, objavljujte na društvenim mrežama, radite sami na sebi, vježbajte, razgovarajte s ljudima, pričajte o tome kako oni doživljavaju vas, pričajte vi njima o tome kako vi doživljavate njih, što vam se sviđa na njima, neka oni kažu isto što se njima sviđa na vama. I mislim da tako možemo uspostaviti, odnosno dići našu komunikaciju, na komunikaciju svih nas na jednu višu razinu, na točniju razinu, na ljepšu razinu, na pristojniju razinu. Na razinu u kojem ćemo biti jedni prema drugima ljudi. Na razinu u kojem ćemo željeti komunicirati i uživati u toj komunikaciji. Da, teško nam je kao ljudima i reći neku povratnu informaciju, a i primiti, jel tako? Ja se sjećam, možda nam to može pomoći ovaj put. Kad sam bio na nekim prvim vježbama u tom smislu, dobijanju feedbacka, onda su rekli: mi ne kritiziramo, mi ne vrednujemo, mi kažemo čega je bilo možda malo više, a čega je možda bilo malo manje. To je možda jedan dobar pristup. Možda ti je malo bilo više ovoga, a možda možeš dodati ovoga jer je to bilo manje. Ja volim reći kada radim sa klijentima ili kada razgovaram zapravo sa ljudima koji su oko mene, reći: gle, ovo ti je super, na ovom si stvarno super, a mogu bi malo poraditi na ovom. I to je nekakav pa možda pravi način kako učiti druge. Dakle, ne, ovo ti ne... Lupio sam u mikrofon. A ne, ovo ti ne valja, ovo ti ne valja, ovo moraš popraviti. Isto kao i u školi. Ne volite vi od učiteljice čuti samo kritike, nego je dobro da vam nekad kaže: gle, aritmetika te ne ide, ali geometrija, tu si fantastičan. Da, sjajno. Dakle, riječi jesu moćne. Riječi su nešto što može promijeniti svijet, što može promijeniti nas, što može promijeniti ljude oko nas. I zbog toga budite dobri jedni prema drugima, osobito u ovo božićno vrijeme, i vježbajte, proučavajte sami sebe, analizirajte sami sebe i postanite bolji komunikatori. Upotrebljavajte te riječi da činite dobro, možda više nego da izazivate sukobe. Hvala ti, Krešo, što si ovo tako lijepo rekao. Ja ću se nadovezati na tebe i zaželiti svima isto tako dobro u ovom nadolazećem blagdanskom vremenu i da si ljudi dozvole biti ono što jesu. Znači, dozvolite sebi sebe. Dozvolite si svoju autentičnost, da ona nema pretencioznost, i dozvolite biti čovjek u onoj humanosti koju sami sebi priželjkujete i koju mu želite dati drugim ljudima. Prečesto mislimo da ili se trudimo da mijenjamo druge. Stalno to činimo i kad nismo ni svjesni toga. Jedino što možemo doista, kad malo bolje promislimo, možemo promijeniti sebe, svoje ponašanje, svoje riječi i na taj način posredno utjecati na druge. U ovo vrijeme blagdana sjetite se nekih ljudi koje možda niste čuli dugo. Sjetite se nekih riječi ili prekida komunikacije, nazovite ih, oprostite sebi i njima, pozovite ih na kavu i budite ljudi. Upravo ono u čemu smo svi baš najbolji. Bog. Pozdrav!